U Fažanije u multimedijalnom centru nedavno održana konferencija Mladi iz druge perspektive, koju je organizirala međunarodna organizacija Out of the Box International uz podršku udruge Informo te općine Fažana i grada Vodnjana. Cilj konferencije bio istražiti i predstaviti nove alate, prakse i politike koje se tiču mladih ljudi od temeljnih do političkih razina. Da razmenimo iskustva rada sa mladima kroz njihovo političko učešće u zajednici, njihovo učešće u online platformama. Nastavljamo program, posvećujemo diskusiji, pogotovo saradnji između neformalnog i formalnog obrazovanja, a kasnije popodne ćemo diskutovati o samoj radikalizaciji među mladima i načinima kako da se sa njima radi u nekim online prostorima, metaversi i slično. Na konferenciji je sudjelovalo 20 eksperata. Njome se nastojalo zatvoriti jaz u razumijevanju između mladih i organizacija, institucija i kreatora politika, istražujući inovativne i učinkovitije načine pristupa mladima iz druge perspektive, tražeći šire razumijevanje, a time i bolju podršku i pružanje usluge u budućnosti. Bilo je vrlo interesantno čuti kako druge jedinice lokalne i regionalne samouprave rade sa mladima. Imali smo primjere iz Portugala i iz Makedonije. Evo, to je jedno predavanje koje sam osobno odslušala jer me interesiralo da vidim što bi se ovdje moglo implementirati. Mogu navesti jedan zanimljiv primjer iz Makedonije gdje imaju jedan tjedan koji je posvećen tome da jedna mlada osoba postane načelnik na tjedan dana. I onda da vidi kako to funkcionira, omogućuje mu da prisustuje s nekakvim važnim sastancima, da vidi kako je to donositi nekakve odluke, kako se radi u općini i svakako da i predloži ono što misli da bi se moglo poboljšati iz njihove perspektive. U okviru programa sudionici konferencije imali su priliku doznati i koje mogućnosti mladim poduzetnicima pruža Erasmus program kroz projekt Jam Up, koje omogućuje razmjene poduzetnika koji su mladi i iskusni, te na taj način svako može obogatiti svoje poslovanje. Dobro je što mladi poduzetnici za odlazak van kod iskusnog poduzetnika dobiju financijsku potporu, tako da je benefit za njih same time puno veći. Više s konferencije donosimo u ovotjednom izdanju Kronike općine Fažana u nedjelju u 19 sati.